Centar za zaštitu mentalnog zdravlja Doma zdravlja Prijedor počeo je sa radom prije 18 godina. Dnevno prime oko 13 pacijenata s kojima radi tim stručnjaka sastavljen od psihijatra, psihologa i dvije medicinske sestre. Odnedavno imaju i logopeda. Nadaju se da će u dogledno vrijeme dobiti još jedan tim za kojim postoji potreba zbog veličine grada i poštovanja standarda od 50.000 stanovnika po timu. Sve to iziskuje i veći prostor, pa su u ovom centru pozdravili najave da bi do kraja godine trebalo da presele na novu lokaciju. Ono što je cilj, da to se iz nekog razloga u perspektivi već dugo godina govorilo o tome da se negdje proširi taj prostor koji nije moguće biti proširiti. Mi smo sad dobili manjeg prostora, pa zbog toga ćemo se truditi da pređemo na drugu lokaciju koja se donekle orijentacijalno iznala, se mora urediti naravno za sve to. I ono što smo uveli, to je da sad radimo u dvije smjene, naizmjenično, malo i zbog prostora, malo i zbog toga da naučimo da jednog dana će biti još jedan tim, jel? Ili barem još jedan ljekar. Da ovdje naravno će uvijek nedostajati malo osoblja, ali moramo uvijek razmišljati o tome da i neki koncept naravno mora biti kvalitetnog, znači pruženih usluga, a kvalitetne usluge znači da se nekom odvaja vrijeme, da to ne može biti 30 pacijenata na dan, to nema nigdje.